Dobro, evo s obzirom da smo jučer imali skupštinu, ja bi se kratko osvrnio na onome što smo tamo pričali. Dakle, zadatak te skupštine je da bi bio taj. Znači, naša zajednica se nalazi na jednoj prekretnici, odnosno na jednom raskršću. I može ići u dva smjera. Znači, dva smjera. Jedan smjer je ono što se događa ovdje u Klisu. Dakle, jedna profesionalizacija, jedna punovremene službe, puno ozbiljniji rad, puno ozbiljnije služenje, puno ozbiljnije članstvo, puno ozbiljniji voditeljski rad. Sve to puno zahtjevnije i puno veća žrtva i puno veći napadi i puno veća odricanja, ali i puno veći plodovi. Znači, prije svega u vašem posvećenju, jer nije isto da li dolazite na susret 4 puta mjesečno ili 20 puta mjesečno. Dakle, nije isto za vas koji dolazite, koji služite. Dakle, s jedne strane je puno veća prilika za duhovni napredak. Dakle, ne bi duhovni napredak sveo na broj dolazaka. Jer vi možete dolaziti cijelo vrijeme i ne mijenjati se ništa. Dakle, sam dolazak sam po sebi ništa ne znači. Ali svaki put kad dođeš ti nešto čuješ i svaki put je to neki ko poticaj da nešto promijeniš. Ako ne dolaziš, ti niti ne čuješ i nemaš poticaj. Ali ako čuješ, pa te nešto potakne. Onda taman si zaboravi, onda dođe neko drugi pa te opet potakne. Onda taman misliš da je to, hajde, riješio sam se, uspio sam, ne, a onda opet dođeš pa te opet neko potakne. I onda ono, nakon četvrte upališ i onda ideš i onda vidiš stvarno da je to. Dakle, taj put je zahtjevniji, traži stvarno veću žrtvu. Svi oni koji ste krenuli tim putem, a većina nas ovdje u zajednici je krenula tim putem, zato što mi mjesečno imamo 7 velikih susreta. Dakle, 4 otvorene biblijske ponedjeljkom, 1 zatvoreni četvrtkom i 2 obiteljske subotom. Većina članova dolazi na sve te susrete. To je 7 velikih susreta. Tako da, osim tog duhovnog rasta vas osobno, kako dolazite, kako slušate teme, kako onda radite na tome, onda su veći napreci u vašim obiteljima, vašim staleškim određenim segmentima vašeg života su veći napreci. S jedne strane, s druge strane, zajednica može doprijeti puno snažnije i jače do većeg broja ljudi. Zašto? Zato što ima puno susreta, ljudi mogu doći, imaju vrijeme i za razgovore i za molitve, sve to skupa. Znači, taj zahtjevniji put donosi više blagoslova, donosi više plodova, ali je i veća žrtva. Taj zahtjevni put donosi i više financijskih izdataka i više potpore članova. Recimo, drugi put je onako više volonterski put. Taj volonterski put, dođeš kad možeš, služiš koliko možeš i to se svodi na nekih, u većini zajednica, na nekih 5 puta mjesečno. 5 puta mjesečno. I to je napredak. I to je nešto. I to nije mala stvar. I to je već jedan veći napredak od ljudi koji idu samo nedjeljom na misu. Ali s obzirom na postavljanje naše zajednice, koja je u Božjem naumu, evo po proroštvima koja su izrečena nad ovom zajednicom, bi trebala biti jedan nosioc duhovne obnove cijelog naroda. To neće ići usput. To neće ići, kad stignem pa ću doći. To neće ići bez 100 ljudi koji su spremni žrtvovati sebe, žrtvovati svoje vrijeme, žrtvovati svoje sebične nakane. Molim te Bože, pomozi mi ovo, molim te za moju obitelj, molim te za moj posao, za moj ovo, za ovo. I raširiti srce, da u to srce stane narod, da u to srce stanu svi ljudi. Nema veze jesu tvoj rod, nisu tvoj rod, tvoji su mještani prijatelji ili neprijatelji. Jer ne možeš imati poslanje veliko ako ti je srce maleno. Koliko ti je srce? Pogledaj koliko je ljudi uključeno u tvoje molitve. Toliko ti je srce. Što hoćeš da vide veće srce, onda više, za više ljudi moliš. Što ti je manje srce, moliš za sebe i za one najbliže. Dakle, 5 susreta mjesečno nije mala stvar, je napredak, ne možemo to omalovažavati, ali
recimo, ne možemo doprijeti na taj način do tog broja ljudi. A s obzirom da to ono na što nas Bog poziva, mi smo se na neki način odlučili na ovaj zahtjevniji put. Šta taj zahtjevniji put donosi kao plodove? Samo broj susreta ćemo reći. Znači, evo, oni koji su u punovremenoj službi, koji su zaposlenici, dakle, imamo 7 velikih otvorenih susreta, imamo 3 susreta službi, dakle svaka služba mjesečno ima 3 susreta, bilo slavljenici, bilo zastupnici, bilo molitveni tim i voditeljski, bilo poslužitelji. Znači sada imaju 3 susreta još dodatno, uz ovih 7, to je još 3, 10. Imamo i 2 susreta kućnih grupa, znači opet 12. Oni koji su zaposleni, imamo 14 susreta zastupničkih molitava. Znači, ujutro smo mi došli tu i 2 sata molili za ovaj susret. Za sve ljude koji će doći, za one koji će govoriti, koji će propovijedati, koji će moliti, za one koji ćemo moliti da bude pomazanje, da Bog oslobodi prostor da može zahvatiti tu. Takvih susreta imamo 14 mjesečno. Znači 14 dana, dođemo ujutro, 2-3 sata, ovisno kako kad najčešće idemo na misu u 8, pa se vratimo kući oko 11.30. Znači to je jedna dodatna žrtva koja bez zaposlenja ne bi bila moguća. I po tim žrtvama i po tim molitvama oslobađa se pomazanje. Pomazanje za snažne propovjedi, pomazanje za snažnu molitvu, pomazanje da se pripremaju vaša srca da možete čuti. Jel nije isto da li se molilo za ovaj susret i da se nije molilo za ovaj susret? Prva stvar, da se nije molilo za ovaj susret, manji bi broj ljudi bio došlo tu. Zašto? Zato što se mi molimo, Bože, danas je susret, molim te, potakni ljude da se sjete, da mogu doći. Molim te, slomi svaku zapreku. Ima ljudi koji bi htjeli doći, ali iskoči im nešto, tuf. Makne se ovo, nema ovo, uleti ovo. 100 stvari i ne mogu se izboriti. Ali ako mi tu molimo, neka se slomi svaka zapreka koja priječi da Mate, Stipe ili Jure mogu doći na ovo. Onda Bog lomi to i onda tu dolazi. Neka se otvori srce, jer ja mogu ovdje propovijedati, a vaše srce može biti zatvoreno. I ništa ne primite u to srce. Zašto? Đavo vam odmah ukrade. Ili padne na kamenito tlo. Ne donese roda. Ili padne u žbunje, ili odnosno trnje, ne donese roda. Znači, molimo da se ta srca otvore. Znači, takav način služenja i ova profesionalizacija koju smo željeli i predložili smo da se to digne na razinu cijele zajednice. I veličasni je to prihvatio i stvarno je vidio da bez ozbiljnosti nema ozbiljnog služenja, nema ozbiljnog napretka, nema ozbiljnog poslanja. Bez toga mi ćemo se vrtiti u krug, malo napreci, neki sitni, bit ćemo 15 godina u zajednicama, neće se to biti očito u našim životima, ni na našim plodovima, ni radosti, ni ljubavi, ni mira, niti će to biti očito u našim obiteljima, niti će to biti očito na našem radnom mjestu, na našim financijama, na našim međuljudskim odnosima, u našim karizmama, u našem služenju. Neće biti očito. Zašto? Zato što ćemo se vrtiti, kao što se većina ljudi najčešće i to đavo napravi, da se vrti u krug. Zašto? Nema hrabrosti da se istupi u korak više, u žrtvu više, u nesebično davanje. Dakle, to je jedan napredak što smo sada, evo, na neki način udarili taj smjer zajednice, znači ne samo naša tu lokalna zajednica, nego sve zajednice, sve lokalne zajednice i iće tim putem. Uzeli smo 6 mjeseci probnog roka da probamo, evo, proći po tim zajednicama, malo propovijedati kako je to išlo, na koji način, da ih ohrabrimo i onda vidimo koje su to zajednice koje to mogu i žele, a koje su to ko ne žele. Tako da onda probamo podignuti što više takvih zajednica, što više takvih članova koji će biti ozbiljni i da ih možemo postavljati na pozicije ozbiljne. Druga stvar što smo govorili je, govorili smo o članarinama, s obzirom da nije baš bajna situacija na razini cijele zajednice. A što se tiče naše zajednice, pa stvarno, evo, Bog blagoslivlja tu žrtvu, blagoslivlja ljude, ljudi daju desetine, plaćaju se članarine i evo nekako Gospodin baš kroz tu žrtvu, kroz taj rad, kroz tu molitvu otvara srce, donosi preko donacija, preko svega, da stvarno financije idu kako spada što se tiče naše lokalne zajednice. Međutim, u drugim je malo zapelo,
negdje više, negdje manje, pa sad gledamo kako to riješiti. Znači, donesen je predlog da se plaća članarina od 100 kuna za sve članove. Dakle, što se tiče članova, što se tiče voditelja, uvjet za voditelje je desetina. Dakle, nešto što u našoj zajednici već funkcionira. Dakle, svi voditelji, svi vaši voditelji i službi i kućnih već daju desetinu, jer desetina ste čuli da je to blagoslov. Mada je naša članarina do sad bila 50, ali evo sad se predlaže i to je usvojeno, znači većinom glasova, da se ta članarina stavi na 100 kuna. Dakle, svi koji daju desetinu, znači mi njima ne računamo članarinu. Unutar, znači ne morate plaćati posebno članarinu i desetinu. Čim plaćaš desetinu, unutra ti je i članarina. Tako da za većinu naših članova, gotovo da to nije ništa, zato što dosta stvarno članova, ja sam ne znam, točno nekih 35-36 članova je već osjetilo i počelo davati, neki daju redovito, neki neredovito, ali su na tragu davanja desetine. Međutim, šta je bilo? Rasprava je bila u jednome, zato što ljudi odmah shvati, 100 kuna, i odmah računa koliko ima plaću, odakle će sad dati 100 kuna. I odmah su počeli razmišljati, ne možemo mi dati 100 kuna. I onda je tu, evo, bila jedna mala kao, ne rasprava, nego ono više, a ne možemo, a ne znamo, a puno je, a tako, a ljudi nemaju, a kriza je i sve to skupa. I iz toga, evo, što je to jako zastupljen svjetovni mentalitet razmišljanja o novcu i načinu kako se novac troši. Prva stvar, puno je. Stavio sam 3 upitnika, puno je. Znači, puno je, 100 kuna članarine. Već sam na početku pitao, ima li neko da nije ništa doživio otkad dolazi u zajednicu? Ja mislim da nema takvoga, ne samo ovdje, nego nigdje, u nijednoj zajednici, da nisi nešto doživio, da nisi doživio obraćanje, da nisi doživio da su se otvorile oči, da si spoznao da te Bog ljubi, da te ne osuđuje, da si spoznao da imaš oproštenje grijeha, da ti se upalio žar za Bogom, da ti se poravnala situacija u obitelji, da si tjelesno ozdravio, da si ozdravile tvoje rane, da ti se vratila nada, da ti se vratio smisao života. Različite su stvari što smo doživjeli. Kad bi te pitao koliko to košta? Prva stvar, gdje se to može kupiti? Gdje se može kupiti mir? Jer znate negdje gdje se može kupiti mir? I koliko para košta da kupiš mir? Smisao života, nada, optimizam jedan, ono povjerenje u Gospodina. Jer se to može igdje kupiti? Ja ne znam da se to negdje može kupiti. I ne znam koliko to košta, koliko to vama vrijedi. Dakle, sad se stavljamo u situaciju da imamo duhovna dobra, imamo materijalna dobra. Sveto pismo jasno govori da su duhovna dobra ona vječna i nepropadljiva. Materijalna su propadljiva. Ovdje se zahtijeva od nekoga da dio materijalnih dobara da, ne da bi kupio duhovna, jer ne možete kupiti duhovna, nego da bi poduprio djelo da ta duhovna bogatstva mogu se dalje širiti. I zamislite kako ljudi malo vrednuju duhovna blaga. Da im je puno dati 100 kuna za to. Dakle, zašto? Zato što je to takav način svijeta. Svijet tako razmišlja. Materijalno je super. Duhovno je dobro, ali nije toliko vrijedno. Svi vi koji ste bili na obiteljskoj, ja sam postavio jedno pitanje. Prije nego što ću govoriti o temi financija, rekao sam, ko bi od vas, umjesto da posluša sad ovu temu, htio da mu ja dam 10.000 kuna, ali da onda napusti dvoranu? I postavio sam to pitanje i rekao sam, ne trebate odgovarati, samo u sebi, nako, evo. Da sad kažem, evo, dajem vam ponudu, 10.000 kuna ću vam dati, ili da poslušate, odnosno sad da vidimo malo po riječi Božjoj, šta Božja riječ kaže za financije. Ko bi uzeo 10.000 i otišao i rekao, priđaj ti šta hoćeš, daj ti 10 somova i odeja. Ili, ko bi od vas platio meni 10.000 kuna da čuje šta Božja riječ kaže.
I vjerujem da bi bilo puno onih koji bi uzeli 10.000 i otišli i možda jako, jako malo onih koji bi dali 10 da čuje. Zašto? Zato što mi još uvijek vrednujemo materijalna dobra, neću reći svi, ali većina još uvijek vrednuje materijalna dobra daleko više nego duhovna. I 100 kuna nam je veliko, a obraćenje u obitelji, pa dobro, nije za to baš nešto. A neka kuna nam je, a to nam je puno. Dakle, nije puno ako znaš cijent i ako znaš, ako razmišljaš onako kako Bog razmišlja. Ako razmišljaš kako svijet razmišlja, pa puno je 10 kuna. 10 kuna je katastrofa. Drugi upitnik koji sam stavio, kaže, ljudi nemaju, nemaju. Opet stavljam 3 upitnika. Išlo se s nekim pregledom, prijedlogom, ajde da mladi ne plaćaju članarine. Jel mladi nemaju? Ali ti mladi izlaze vanka. Kako imaju za izlazak? Kako imaju za opijanje? Kako imaju za sve moguće varijante, ali za članarinu? A nemaju, ajde nećemo im. Kako imaju za mobitele, za internete? Dakle, vrlo velike upitnike bi stavio na nemaju. Jer niko od nas nema da nema. Ima, za nešto uvijek imaš. Evo kad smo s Mirom pričali, ha, Mira nije dao destinu, ali je pušio cigare. A za cigare imao, a za destinu, a to mi je trošak. A trošak je isti, sličan je bio. Trošak cigara i ovoga. Dakle, onaj koji ima 0 kuna, desetina mu je 0 kuna. Može da bez problema. Desetinu. Nula. Nula. Nije desetina neki iznos koji ti moraš dati. Desetina je, ako si zaradio 100 kuna, daš 10 kuna i to ti je desetina. Ne moraš ti dao 100 kuna desetinu. 100 kuna daje onaj koji ima 1000 kuna. Dakle, svi mi imamo dio novaca. I šta radimo s tim novcima? Trošimo za nešto. Za nešto uvijek imamo, a za nešto nemamo. Ako nemamo za duhovno, a imamo za materijalno, onda mi govorimo da nam je materijalno važnije od duhovnog. Znači, to je jedna slika. Druga slika, zamislite sa vaša primanja, koliko god da imate. Koliko god da imate. I sad kaže vam se, aj platite 100 kuna član, a bi ja platio, ali nemam odakle. I sad zamislite da Božjom providnošću dođe, da vam se plaća poveća na 100 kuna. Šta bi vi napravili sa tih 100 kuna? Da li bi rekla, sad mogu plaćati članarinu, ili bi rekla, super, taman mi je došlo sad za patike jedne. Ili bi je za ovo. Koliko god imate, da vam se nadoda 100 kuna, ne bi one ostale u džepu. Otišle bi. Di bi otišle? Taman ovaj mjesec mogu još jednu majicu kupiti. Taman ovaj mjesec mogu još nešto pogurati. Taman ovaj mjesec. Zašto? Pa nije mi na kraju pameti. Zašto je to došlo? A ti sam dao za članarinu. A možda je došlo baš da radi članarinu. Dakle, to je jaki svjetovni mentalitet u razmišljanju. To je dosta jako. Prisutno je. Prisutno je i kroz nas koji se držimo da smo vjernici i želimo i trudimo se. Prisutno je kod nas. A di ne kod onih drugih. Dakle, nezgodna je ta situacija i borba protiv mamona, Boga ovoga svijeta. Zato je nezgodno s ovom temom i propovijedat, ali je nezgodno i slušat. Zašto? A zato što te buba, zato što te optužuje, zato što ti pokazuje. I znači, bitno je kod ove teme da vaši stavovi o novcu, o upravljanju novca, ne budu stavovi ovoga svijeta. Ne budu stavovi vaših nekih iskustava, pozitivnih, negativnih, nešto. Vaš stav o novcu i o svemu mora biti utemeljen na Božjoj riječi. Dakle, utemeljen na Božjoj riječi. Sad ćemo zaviriti u tu Božju riječ. Ajde, može neko ovdje na financije. Znači, zavirit ćemo u tu Božju riječ. I druga stvar, što sam zaboravio, znači, ovaj svijet funkcionira tako. Plaćanje članarine ili desetine jest gubitak. To je trošak. To je smanjenje prihoda. Ali to nije istina u Božjem načinu funkcioniranja. U Božjem načinu funkcioniranja je obrnuto. Može dalje? Evo ga. Slušajte ovo. Znači, uvjeti da vas Bog blagoslovi. Sjedne na financijama. Kaže, tajeno, tko sije oskudno, oskudno će i žeti. Tko sije obilato, obilato će i žeti. Svatko neka dade kako je srcem odlučio, ne sa žalošću ili nasilu, jer Bog ljubi vesela darivatelja.
A Bog vas može obilato obdariti svakovrsnim darom, da u svemu svakda imate svega dovoljno za se i izobilno za svako dobro djelo, kao što je pisano, rasipno dijeli, daje sirotinji pravednost, njegova ostaje do vijeka. Dakle, postoji taj princip duhovni koji kaže, tko sije oskudno, kako će žeti? Šta to znači sijati oskudno? To je, ajde još jedan, dole spusti još, sljedeći, još sljedeći, evo, može, evo, znači, kaže, a onaj koji pribavlja sjeme sijaču i kruh za jelo, pribavit će i umnožiti sjeme vaše i povećati plodove pravednosti vaše. Tako ćete se u svemu obogatiti za svaku vrstnu darežljivost koja se našim posredovanjem izvija u zahvalnici Bogu. Kaže, jer ovo bogoslužno posluživanje ne samo da podmiruje oskudicu svetih, nego se i obilno preljeva u mnoge zahvalnice Bogu. Ovdje Pavao govori o onima koji sabiru i daju Pavlu da bi ga poduprili na njegovim misijskim putovanjima gdje on propovjeda crkvama i to. Ali se odnosi za sve one koji propovjedaju da ljudi to čuju. Idemo još dalje. Još dalje. Evo, još jedan poticaj iz Luke kaže, dajte i daće vam se. Mjera dobra, nabijena, natresena, preobilna, da će se u krilo vaše, jer mjerom kojom mjerite, vama će se za uzvrat mjeriti. Vrati sad na onaj prvi. Evo ga. Znači, tko sije oskudno, oskudno će žeti. Svaki put kad dajete za širenje Božeg kraljevstva, kad dajete bilo u crkvu, bilo u limuzinu, bilo ovdje u milodar, bilo da plaćate članarinu, bilo da dajete desetinu, na bilo koji način, podupirete Božje djelo i širenje Božjeg djela, odnosno Božjeg kraljevstva, vi sijete. Kad sijete, evo mi smo tu sad slušali, dao 1000 kuna, vratilo se 2, dao 100, vratilo se odmah duplo. Dakle, kad sijete, Bog vama daje da žanjete. Ne žanjete nužno materijalno. Jer to bi bilo vrlo loše kad bi mi posijali 100 kuna i dobili 1000 kuna. Jer koliko ti god imao, kaže Isus, koliko god obilovao, život ti nije u onome što obiluješ. Nego Bog daje, kaže, ajde još jednu spusti, vamo u Filipljane, može, kaže, a Bog moj ispunit će svaku vašu potrebu po bogatstvu svome veličanstvenom Isusu Kristu. Dakle, ispunit će svaku vašu potrebu. Mi mislimo da nama naša potreba novac, ali nije naša potreba novac. Mi imamo puno većih potreba. I mir, i ljubav, i radost, i izmirenje u obitelji. Znači, to su isto potrebe. A Bog obećava će ispuniti svaku potrebu. A mi onda mislimo pare. Ma nije samo pare. Da će ti para, ali puno više da će ti i vrijednijih plodova od novaca. Može vrati na evo ga, tko sije oskudno, oskudno će žeti. Tko sije obilato, obilato će žeti. Dakle, onoj mjeri koje sijete, toliko će vam se i vratiti. I sad vi kažete nemamo. Ne kažem da kažete vi, ali ljudi kažu nemamo i misle da je to uzrok, a krize je. Svugdje je kriza, a lopovi su, a prevarilo me, a ovo. Ali kriza nema veze s tim. Jer u ovoj krizi ima onih koji imaju. I u svakom blagoslovu, kad je nije kriza, ima onih koji nemaju. Svijet gleda to na vanjske, ha, sad je kriza, sad je ovo, sad je... Bog to ne gleda. U Boga nema krize. Bog je onaj koji proviđa za nas. I u njega nema krize. On proviđa, on unaprijed priprava za vas. Znači, nije problem krize, nego šta je problem? Problem je naše sjetve. Svi vi koji imate, nemate dovoljno za život. Onda si postaviš pitanje, koliko sam ja sijao, ako mi je žetva nije bila obilata? Koliko sam sijao? Mi često molimo Boga za financije, ali Bog ovo upravo govori. Ovo su Božje riječi. To nije nekakva studija koju su znanstvenici proučili pa su donijeli zaključak. Ovo je Božja riječ. Što to znači? To je Bog izrekao. I sad zamisli, ti moliš, Bože, nemam posla, hajde molim te, smiluj se. A on ti kaže, tko sije oskudno, oskudno će i žeti, tko sije obilato, obilato će i žeti.
Je, ali nema. A nemaš. A zašto nemaš? A zato što ne siješ. A nikad nisi toliko siromašan da ne možeš sijat. Znate za udovicu koja je ubacila dva novčića? Znate za udovicu koja je ubacila dva novčića? Kaže, ubacila je sav svoj žitak. Šta Isus kaže za nju? Kaže, ona je ubacila više nego svi ovi što su ubacili od svog suviška. Ne ubacila je svoj žitak. Šta to znači? Pa otkinula je sebi od kruha da bi ubacila. Zašto Isus nije rekao, ajde ti si stara, ti nemaš puno, aj vratite njoj ta dva novčića? Nije. Zašto? Zato što je ona obilno sijala. Obilno sijat ne znači dati 100 kuna ili 200 kuna. Ako ti zarađuješ 100.000 kuna, pa i da daš 10.000, šta si dao? Nisi nešto dao. A ona zarađuje 2.000, pa da 1.000. To je isto kao da si ti sa 100 dao 50.000. Dakle, ne gleda se to u količini para, nego od onoga šta imaš. I onda dođe neki koji zarađuje 1.000.000 i kaže, dao je 10.000 kuna. 1.000.000 ima. Ispod 500, ne trebaš ništa ni govoriti. A neko dođe, od malo da više. Dakle, znate za još jednu udovicu? Ono u Ilino vrijeme, sjećate se one udovice koja je imala samo malo i da kad je Ilija došao, kaže, ajde spremi meni neki kolačić. On kaže, nemam, evo imam malo brašna i malo u ćupu ulja, sad ću to spremiti, ja i sin ćemo jesti i umrit ćemo od gladi. A Ilija, Boži čovjek, kaže, aj najprije meni speci. Zamislite, svjetovni način razmišljanja. Ti si Boži čovjek. Izbijaš zadnji zalogaj udovici i njenome sinu iz usta. I ti se nazivaš Boži čovjek. On kaže, dobro, vi ćete poslije, ali meni prvo. Prvo meni spremi. A zašto? Zato što Iliji Bog objavio, idi zapovjedio sam udovici da te hrani. Koji udovici? Bogatoj? Ne bogatoj. Nego onoj koja ima malo brašna i ulja za jedan obrok. I kad napravi taj obrok, kaže tamo u Svetom pismu, idemo i umrit ćemo, ja i moj sin. I sad Bog kaže, ili reci, pusti sebe i sina, daj meni. Zašto je to Bog rekao? Kaže, ona ode i učini tako. I šta se dogodilo? Ukaže, u vrču nije nestalo brašna, u ćupu nije nestalo ulja, sve dok nije pala kiša. Dakle, taj čin nije rekao Bog zato da bi izbio njoj zadnji zalogaj, nego da po tom činu vjere ne nestane ni ulja ni brašna. Sad zamislite da smo išli svjetovno razmišljati, rekli, a dobro, šta ćeš, nema je udovica, nek pojede to, pa nek bar sita umre. Šta bi se dogodilo? Pojela bi i sita bi umrla. A ovako, šta se dogodilo? Ilija je pojeo i kaže, umnožilo se sve. Zašto? Kao čin vjere. I sad zamislite kad mi kažemo, ha, vi ste jadni penzioneri, nemate, ne možete vi davati ništa. Šta ćete? Ne samo da kažemo, nemojte sijat puno, nego nemojte sijat ništa. Pa a čemu se ti nadaš? A čemu se nadaš? Moliš, gospodine, molim te za novac. A on ti opet kaže, tko si je oskudno, oskudno će žeti. Tko si je obilato će žeti. Može na sljedeći. Evo ga, Malahija 3.6.12. Opet, jedna jako bitna svijest. Ovo su Božje riječi. Znači, to nije neko izmislio. To nije neko da izbije lovu narodu, pa znaš, ono, rekli bi u svijetu, dok je ovaca, bit će i vune, pa onda naložiš ih, uzmeš ih lovu, zbrišeš i to. To je Božja objavljena riječ za financijsko područje. Znači, bitno je da ovo imate u svijesti kad molite Boga. Ali mi često molimo Boga kao, a evo Bože, ja ne znam, nije do mene, ljudi su pokvareni, posla nema, ne daju ma. Znači, mi molimo kao da nema ništa veze s nama. A Bog čeka i gledaj, kaže, ne mogu. Zašto ne možeš? Slušaj. Kaže, poticaj za davanje desetine. Kaže, jer ja, Jahve, ne mijenjam se, a vi se, sinovi Jakovljevi, mijenjate bez prestanka. Od vremena svojih otaca odstupate od mojih uredaba i ne čuvate ih. Vratite se meni, a ja ću se vratiti vama. Govori Jahve nad vojskama. Pitate, kako da se vratimo? Smije li čovjek prikraćivati Boga?
a vi mene prikraćujete i pitate u čemu te prikrati smo. U desetini i u prinosu. Udareni ste prokletstvom jer me prikraćujete vi sav narod. Dakle, prva stvar, nedavanje desetine prikraćujete Boga. Zašto? Kaže, odstupate od mojih uredaba. Udareni ste prokletstvom. Znate što znači prokletstvo? Prokletstvo znači odvojenost od Boga. Kad smo govorili o tom prokletstvu u jednom temi, bilo je, kaže Bog, prokletstvo je u tebi, kletva je u tebi, ne mogu boraviti s tobom. Jednostavno, kad ti prekršiš Božju zapovijed, kao da Bogu daš otkaz, kao da on izađe iz tvoje sredine. On ne može prebivati u tvojoj sredini dok ti nisi, dok ne vršiš Božje zapovjedi. Jer ti se odričeš Boga. Znači, sa grijehom ti se odričeš Boga. Bog poštuje tvoju slobodnu volju i izlazi iz tvoje sredine. Dakle, ne može unutar tebe djelovati, ne može unutar tebe činiti ono što hoće. I sad kaže, kad odstupate od mojih uredaba, udareni ste prokletstvom. Zašto su udareni prokletstvom? Kako se očituje to prokletstvo? Znači, kad je Bog u tvojoj sredini, kad sam ja u miru s Bogom, kad nisam u grijehu, kad ne prestupam njegove zapovjedi, ulazim u njegovu providnost, onda se on brine za mene. Onda on kaže, ne budete zabrinuti ni za jelo, ni za odjelo. Kaže, zna Otac vaš nebeski da vam to. Vi tražite kraljevstvo nebesko, a ostale vam će vam se nadodati. Dakle, ako je Bog unutar tebe, on se brine za tebe. Ali ako si ga ti izbacio, Bog se ne može brin za tebe. Ne da on ne bi htio, nego ne može. Zašto? Ti si ga izbacio. Dao si mu otkaz. I on se ne može brini za tvoje financije. Zašto? Zato što ti ne želiš da on prebiva tu. Pa želim da prebiva, ali kaže, ako me ko ljubi, vršit će moj riječ. Mi ljubimo Boga, ali ne vršimo njegovu riječ. Ali on kaže, ako me ko ljubi, vršit će moj riječ. I samo onaj ko vrši Božju riječ, kaže, on je onaj koji gradi na čvrstoj stijeni. Onaj koji sluša, a mi slušamo Božju riječ, mi znamo za ovo, ali ne vršimo, ako ne vršimo, kaže, on je ko lud čovjek koji sagradi kuću na pjesku, dođeše bujice, vjetare, zapljušti, pade kuća, bijaše ruševne velika. Onaj ko to vrši, on gradi na stijene. Isto dođu i bujice i neverje ovo, ali ne mogoše ništa, utemeljena je na stijeni. Dakle, ako vršimo Božju riječ, Bog po riječi prebiva u nama i brine se za nas. Ako ne vršimo Božju riječ, ne samo na financijama, nego na bilo kojem području i međuljudskih odnosa, ako je ne vršimo, mi u tom području izbacujemo Boga i Bog tu nema vlast. I onda se, kad nema Bog vlast, onda se ne može vršiti volja Božja. I onda mi često, a Bože, ili ovo tvoja volja da ja nemam posao, da nemam od čega, to nije Božja volja. On kaže da će umnožiti vaše sjeme, da ćete imati svemu dovoljno za sebe ćete imati dovoljno, i izobilno, zašta? Za svako dobro djelo. To je njegovo obećanje. I obećanje će ispuniti svaku vašu potrebu. Ali postoji uvjet. Koji je uvjet? Da sijete obilno. I kaže ovdje, udareni ste prokletstvom jer me prikraćujete vi sav narod. Može dalje. Donesite čitavu desetinu u riznicu, da u mojoj kući bude hrane. Znači, donesi čitavu riznicu i desetinu. I kaže, tada me iskušajte. Zamisli Boga koji kaže, sad me iskušaj. Znači, ima zapovjed, ne iskušavaj gospodina Boga svoga uzalud. A on ovdje sam kaže, iskušaj me. I svaki put nam kaže, iskušaj me. Vrši moje zapovjedi i vidjet ćeš je li to nauk Boži. Tako kaže Isus farizejima. Ako ne vjerujete meni i mojim riječima, ako ne vjerujete djelima i čudima koje vršite riječ i vidjet ćete je li to riječ od Boga. Zašto? Zato što je Božja riječ djelotvorna. Šta znači djelotvorna? To će se dogoditi. Svi vi koji dajete desetinu, imate svjedočanstvo da se to dogodilo. Bog je potvrdio svoju riječ. Bog potvrđuje svoju riječ. Njegova je riječ djelotvorna. To nije neki savjet u smislu da će ti savjet Bog. Pa eto, ako ga prihvatiš, prihvatiš, ako ga ne prihvatiš, ne prihvatiš. To jest savjet u smislu da je to za tvoje dobro, ali to nije takav savjet ako ga prihvatiš, prihvatiš, nego ako ga prihvatiš, živjet ćeš, ako ga ne prihvatiš, umrijet ćeš. A to je način funkcioniranja. Bog koji je sve stvorio, on zna kako sve funkcionira.
Za financijsko područje on je odredio ovaj način. Si obilno i obilno ćeš žeti. Daj citavu desetinu i tada me iskušaj. I kaže Jahve nad vojskama, neću li vam otvoriti ustave nebeske i neću li izliti na vas punom mjerom blagoslov. Punom mjerom blagoslov. Ako ne dajete desetinu, vi dalje primate blagoslove. Ali ne punom mjerom, nego na kapaljku. Ne onoliko koliko bi Bog htio dat. Jer ima ljudi koji ne žive s Bogom. Ali kaže, Bog je dobar i zločestima i dobrima. I daje da sunce grije i dobre i loše. Ali ne u onoj mjeri koji bi Bog htio biti brižni otac za vas. Zašto? Zato što si ti sin koji je otišao od oca i gladuješ u tuđinskoj zemlji. Zašto gladuješ? Zato što si otišao od oca. Nisi u kući očevoj, a u kući očevoj ima svega. Zato je naš put vratiti se u kuću očevu. Kako se vraćaš u kuću očevu? Vršenjem Božih zapovjedi. Koja Božja je zapovjed na financijsko područje? Ko si je oskudno, oskudno će žeti. Ko si je obilato, obilato će žeti. Dajte i daće vam se. Mjerom koju mjerite, vama će se mjeriti. Donesite desetinu i iskušajte, kaže, neću li vam otvoriti ustave nebeske, neću li izliti na vas punom mjerom blagoslov. To je jedna stvar, znači Bog otvara ustave nebeske i izljeva punom mjerom blagoslov. Velika je zapreka nas kad ne dajemo desetinu, pa razmišljamo, ja bi dao desetinu, ali imam 1000 kuna. Ako dam 100 kuna, imaću 900 kuna i neću moći preživiti. I većina ljudi tako razmišlja. Ali u tom razmišljanju ima uključeno je nešto što je otrovno. A to je nevjera i optuživanje Boga da je lažac. Mada niko ne razmišlja o tome. Ali ako Bog kaže, donesi i iskušaj me i ja ću otvoriti nebeske ustave. Šta to znači? Kad ti doneseš, svoj dio odradiš. Bog svoj neće zakazati. A mi često mislimo, ako ja donesem svoj, Bog će sigurno zakazati i izbio mi je 100 kuna, neću moći preživjeti. Dakle, ako to tako razmišljaš, a razmišljaju ljudi tako, ne mogu dati, zašto? Pa ako dam, neću moći preživjeti mjesec. Šta to znači? Ti uključuješ da Bog neće ispuniti svoj dio. Da on neće otvoriti nebeske ustave. Nego da ćeš ti samo imati 100 kuna manje. I to je veliki problem. To je optužba Boga. Nepravedna optužba prema Bogu. I nevjera. Jer Bog uvijek ispuni svoju riječ. On je Bog koji je vjeran. I on zato on kaže, iskušaj me, pa ćeš vidjeti. Daj desetinu, pa viš. Tri svjedočanstva smo slušali. Da, odmah, sutra, odmah. Duplo. Znači, ne samo dao se 100 kuna, pa ti je se vratilo 100 kuna, nego sutra odmah, duplo. Jedna stvar. Druga stvar. Neću li zbog vas zaprijetiti skakavcu da vam više ne kvari usjeva i daje vam da ne bude rodna, da vam ne bude nerodna loza u polju. Dakle, skakavci jedu ljetinu. To su vam štetočine. To su, rećete neko, a ja nemam ljetine, ja ne živim na selu, pa... Ali to je slika. Kad bi precizno vodili u što trošite pare, a jedan mjesec piš svaku kundu u što si potrošio, pa ćeš vidjeti koliko skakavaca imaš. Vidit ćeš gdje ti pare idu. Kakve gluposti ti idu pare? A kad te neko kaže daj za gospodina, daj za njegovo kraljevstvo, odmah nemam. A za gluposti svakakve imaš. Zašto? Zato što onda nekako olako ne razmišljaš. Ne važeš onda imam li za ovu glupost ili nemam, a šta neću imati. Ali ako se traže, daj za Božje kraljevstvo, odmah od jedan put, 100 obaveza, 100 problema. Ali to uopće nije problem. Problem je ovo. Riječ koju Bog izgovara. I sad ti moliš. Molim za pare, ali ništa se ne miče. Molim za posao, ništa se ne miče. Pa zašto se ne miče? Pa zato što si udaren prokletstvom. Kako to udaren prokletstvom? Pa Bog nije u tvojoj sredini. Zašto nije u tvojoj sredini? Izbio si ga iz svoje sredine. Ne želiš po Božim zapovjedima. I koliko god vi molili da dobijete dobar posao, da vam financije budu uredne,
Ali uredno financije ne znači samo da imate novaca, nego ima to puno više. Ali ne želim sa o tom govoriti, želim samo govoriti o ovom principu. Znači, kad molite Boga da vam dovese u red, financije neće ući bez vršenja njegovih odredaba. A njegove su odredbe to. Svako će opet dati onako kako je odlučio srcem. I ne na silu, i ne sa žalošću, jer Bog voli vesela darivatelja. Ali da znate princip i da vam bude kristalno jasno i da ne optužujete više Boga, Bože, zašto? Evo samo zapit, evo, Bog čeka da ga iskušaš. On čeka da počneš sijeti. Tako da predlog da oni koji nemaju ne daju članarinu je katastrofalan predlog. To pečatiš prokletstvo tom čovjeku. Pečatiš ga. Ne dopuštaš da da, da bi dobio. A to je Božji način financiranja nas. A ovo je svjetovni način. Je, ali kad bi ti rekao nekoj ovdje u udovici ili kad bi neko rekao u kojoj u penziji, aj nemoj ti davati, on bi, a Bog te blagoslovio, sine, hvala ti što si me oslobodio članarine. A šta si napravio? Opečatio si joj. Opečatio si joj prekletstvo. A da kažeš, razumijem, da je teško, ali iskušaj, vidit ćeš da će Bog ovo reći, a je onaj bezobrazan, izbij mi zadnji 100 kuna. I šta ćemo sad? Hoćemo li propovijedati da vam gladimo uši i da vam pečatimo prokletstvo ili ćemo vam propovijedati istinu? Makar kako kaže Pavao, kaže, zar vam postadoh neprijatelj navješćujući vam istinu? I Isus, navješćujući istinu, postoje neprijatelj farizeja i pismoznanaca i završio na križu. Ali mnogi su se spasili zbog toga. Tako i vi, i mi koji ju propovjedamo, i vi koji ste voditelji, vi koji svjedočite, ovdje većina ljudi daje desetinu, tako da vjerujem da nema toliko bunta u vama, ali svakako kad budete svjedočili, naićete na taj bunt. Ali posvjedočite ljudima, otkrite im istinu, jer ta će ih istina osloboditi. I vaš će ta istina osloboditi. Evo. Znači, nek vam to bude u svijesti. Nek vam to bude u svijesti. To je Božja riječ, Božja odredba. I on vas zove da ga iskušate. I nemojte stavove imati svjetovne. I doće kušnje. Doće kušnje. Možda imate sad sigurnost. Možda doće kušnja, ali uvijek se vraćaj. Je li to Božji stav? Šta Božja riječ kaže za to? Poslušnost Božje riječi dovodi Boga u vašu sredinu. Kad je Bog u vašoj sredini, on se brine za sve. Kad Bog nije u vašoj sredini, onda ste u problemu. Ali kaže Sveto pismo, mi nismo od onih koji propadamo, nego od onih koji se spašavaju. Postojani u vjeri i nauku crkvenom i u poslušnosti Božje riječi. Pa evo neka tako bude sa svima nama. Po zagovoru Majke Marije. Amen.